Zdenka Kovačiček, Big Band, maestro Glojnarić. Dobro nam došli. Sretna vam nova godina. Hvala također. Letiće, pustite se malo odpušete. Pričali smo sa mladom redateljicom, našom gošćom Norom Krstulović, o daskama koje život znače. Uz svjetla, pozornice, daske su i vama bliske. Ne mislim na građevni materijal, već... To su najdivnije daske na svijetu. Kada ste ih osjetili, u kom kontekstu, u kojim komadima? Pa ja sam igrala u jednoj urnebesnoj glazbenoj komediji. Nažalost, imali smo samo nekoliko predstava u Zagrebu. Onda sam igrala u Griškoj vještici, ne? Igrala sam vješticu, to mi izgleda leži. Negativka ste bili. A onda sam imala i svoj show. Sjećam se, i to sam ja. I to sam ja. A ja mislim da je sad vrijeme da možda igram neku dramu. Pa jednu glazbenu dramu krajem ove emisije može? Može. Stranoga podrijetla. Hvala vam lijepa. Hvala vam.